Šta je ovo? Pa ovo nije Tenere 700. Kakav je to pederski motor, što nije bilo muških. 250 kubika, pa i žene voze jače motore, pod uvjetom da mogu nogama do poda. Ja sam rečio mogu nogama do poda, ali se u zimskoj opremi osjećam kao mali medo, pa mi je malo teže zakoračiti preko motora. I sigurno se pitate kako to da sam se na kraju odlučio za rally model umjesto L modela. Odgovor je vrlo jednostavan. Kupio sam praktično novi rally model za cijenu novog L modela. 1200 km na satu i određeni prvi servis nisu mi dali previše prostora za razmišljanje. I što sam na kraju dobio u odnosu na L model? Osim hrpe nepotrebne dodatne plastike, dobio sam ova odvratna asimetrična LED svjetla. Veće diskove, sprijeda i straga, što bi vjerojatno trebalo omogućiti da motor lakše uvuzda svoju iznimnu snagu, kao i ovaj prekrasni crveni feder. Navodno je nešto mekši nego kod L modela, ali ja se u to ništa ne razumijem. Ipak, u nešto se razumijem. Razumijem se u guranje kroz gusti promet u gradu i kršenje apsolutno svih prometnih propisa i normi. Nažalost, moram priznati da u ovom slučaju CRF 250 nije briljirao za ovakve potrebe, jer jednostavno nema dovoljno snage da rastegne malo drugu i treću brzinu dok se pokušavamo ubaciti između automobila u koloni. Ali to ne znači da nisam zadovoljan sa svojim malim miškom. Da, dobro ste čuli, zvaču ga Miško. Miško baš super zvuči. Možda nisam pravi bajker kao neki drugi, ali siguran sam da će me odvesti tamo gdje sam naumio. A ako vas zanima gdje, budite slobodni pritisnuti like, subscribe i ostavite komentar u kojem mi pojašnjavate kako sam trebao kupiti Yamaha Tenere ili BMW GS 1200, jer ipak ovo je motor za žene. Evo, i još jedna sitnica koja me smeta, dakle danas govorim samo o stvarima koje mi ne valjaju s ovim motorom. Ima nekako dugačak hod za mijenjanje brzina, što je naravno stvar navike, ali me dovodi do toga da ponekad ne ubacimo brzinu kako spada. Evo, mislim da sam ubacio brzinu, a nisam. I am so beautiful to be. Can't you see? Zagreb, Medvedgrad.